Francuski se smatra jezikom diplomacije, ljubavnika, ali i biznisa. I na području Slavonije također se redovito koristi francuski jezik, najviše među turistima i biznismenima. Francuski definitivno je sve potrebniji i potrebniji, samim ti što smo mi regija koja trenutno ima najveći postotak rasta u turizmu i turističkoj ponudi, to se vidi dakle i na ovim tuzemnim, ali i međunarodnim i sajmovima i nagradama koje odnose naši ovdje ugostitelji ili djelatnici u turizmu. Dakle, samim tim i gostiju je sve više i više s tih područja, francuskog govornog područja, pa samim tim i francuski je sve traženiji i traženiji. To se zapravo vidi ne samo kod nas gdje je broj polaznika, ajmo reći, u nekom blagom porastu, ali to sad već je dakle neka konstanta u zadnjih par godina, ali i pojavljivanje francuskog malo po malo, primjerice u srednjim školama ovdje u Osijeku, što je prije 10 godina još bila totalna nepoznanica. No, suradnja s Francuzima i svaki kontakt s njima nisu uvijek jednostavni. Moglo bi se pitati kako to kad je engleski globalni jezik, no Francuzi su prema toj teoriji suzdržani, te svome jeziku daju prednost i ako i ulaze u komunikaciju, uvijek radije vole da im je to na materinjem. Francuzi su po tom pitanju, mislim da je prednjače, recimo to tako, jer oni još od 96. godine imaju poseban zakon koji štiti njihov jezik i kulturni sadržaj općenito u medijima, tako da primjerice zakonom je regulirano da u francuskim medijima ne smije biti više od 30% sadržaja koji nije na francuskom jeziku, dakle to podrazumijeva glazbu, ali i televizijsku produkciju, filmsku produkciju itd. A to što se čini kao problem zapravo je i prilika, jer tko uči i nauči francuski može biti siguran da će mu dobro doći. Znači, poznavanje francuskog nije samo za rekreativne svrhe, nego se i itekako može s time, recimo, isto tako i ovdje poslovno napredovati, recimo. Naravno, sve više i više tvrtki iz Francuske, odnosno francuskog govornog područja je također prisutno u Hrvatskoj, sve više i više kod nas ovdje u Slavoniji, jer su francuske tvrtke iznimno aktivne, pogotovo što se tiče u toj prehrambenoj i poljoprivrednoj industriji. Međutim, kao što sam rekla, i turizam, ali evo sve više i više prevoditelja je potrebno obzirom na podkapacitirani kadar koji je trenutno u Briselu ili u Luksemburgu, gdje se nalazi zapravo Europski prevoditeljski centar. Učenje francuskog nije lako, ali u modernim pristupima, u što se sve više polaznika tečajeva uvjerava, naglasak i više nije toliko na gramatici, a ona je uvijek bila kamen spoticanja. Kod nas definitivno već dugo naglasak nije na gramatici, nećemo reći da je gramatika zbog tog razloga zapostavljena, ali zapravo svi naši tečajevi prilagođeni su tim nekim novim trendovima, akcionalnoj metodi, kako se ona zove, dakle metoda gdje vi prije svega učite neku konkretnu svakodnevnu komunikaciju koja vam je potrebna za snalaženje u državi gdje se taj francuski govori. Dakle, taj neki prvi početnički stupanj, mi to ovak od milja kažemo, to je naš stupanj za preživljavanje. Dakle, stupanj jezika uz koji nećete ostati žedni, gladni, moći ćete podići novac na bankomatu itd. Početnici se pozivaju da se 21.2. priključe tečaju osnova francuskog jezika. 21. kreće nova generacija početnika, odnosno novi početnički tečaj. To je intenzivni tečaj, odnosno nastava se održava 2 puta tjedno po 90 minuta i oni će u lipnju već moći polagati prvi stupanj znanja francuskog i dobit će diplomu Francuskog ministarstva obrazovanja. A svi odrasli koji se ovome odazovu susrest će se i s mnogo drugih zanimljivosti vezanih za ovaj romski jezik i narod, možda shvatiti i da su na putu poliglota. I samo da ohrabrimo, ako neko misli, a već zna neke jezike, koje je dobro znati, kao recimo iz kojih proizlazi i ovaj, ili ako naučiš francuski pa će ti drugi lakše sjesti. Koja je to skupina tih frankofonskih jezika? Pa obzirom da se radi o romanskim jezicima, naravno temelj je tu latinski. Uz znanje latinskog, apsolutno sve će vam biti puno lakše, ne samo francuski, već i talijanski i španjolski, ali recimo da uz znanje francuskog, naravno talijanski ili španjolski su samo nadogradnja, ali isto tako vrijedi u drugom smjeru, dakle uz znanje talijanskog ili španjolskog, francuski je samo nadogradnja. Druga nezaobilazna, gotovo mitska zanimljivost vezana za francuski jezik je njihov način izgovaranja brojeva.
Jeste, brojevi su dosta komplicirani, dakle zapravo, ali ne u svim frankofonim državama, jer Belgija i Švicarska imaju svoja pravila, dok Francuska ima svoja. Dakle, u Belgiji i Švicarskoj ćemo reći normalno, primjerice broj 99, mislim normalno kako bi to rekli u nekom drugom jeziku, dok u Francuskoj bi 99 rekli 4 puta 20, 10, 9. A kako bi to zvučalo onda na francuskom? 99. I ne ide jednostavnije. Dakle, uz znanje jezika mora se znati i matematika. Ali jednostavnije matematičke operacije, tako da sve u kombinaciji bude podnošljivo i što je najvažnije, postane logično govorniku, a razumljivo slušatelju.